Roditelji su me zaboravili na Božić. Opet. Kao da moje postojanje nije bilo važno, kao da sam bila nevidljiva sjena koja nikad ne smije sjediti za njihovim stolom. Tog jutra, dok su oni smijali i otvarali darove, osjećala sam hladnoću koja mi se uvlačila u kosti. Nisam plakala, barem ne pred njima. Umjesto toga, donijela sam odluku. Nestat ću. Nisu trebali znati kamo idem, koliko dugo ću ostati, niti što ću učiniti. Spakirala sam samo ono najpotrebnije, nekoliko odjevnih predmeta, bilježnicu u kojoj sam zapisivala sve svoje misli i račune koje sam skrivala od njih, te staru torbu s dragocjenostima koje sam štedjela godinama. Dok sam gasila svjetla u svojoj sobi, osjećala sam kako se stari Maja gubi u tami, a nova Maja polako se rađa. Ona koja neće više biti igračka u njihovim rukama. Ona koja će naučiti što znači biti neovisna. Prva 2 tjedna bila su najteža. Grad u kojem sam živjela bio je ogroman, ali anonimnost mi je pružala slobodu koju nikada nisam imala. Spavala sam po malim sobama, radila poslove koje nitko ne bi ni pogledao, ali sve je imalo svoj smisao. Svaki sat bio je korak bliže slobodi, korak bliže osveti koja je tinjala u meni. Nisam razmišljala o oprostu. Oprost je slabost koju više ne mogu sebi dopustiti. Učila sam zakone i prava koja su me štitila. Svaki dokument, svaka paragrafska stavka bila je moj štit. Shvatila sam da nije dovoljno samo se sakriti. Morala sam osigurati da kada dođu, ne mogu mi ništa. Ako su mislili da će me naći ranjivu i uplašenu, griješili su. Ja sam gradila svoj svijet. Zidove od zakona, vrata od pameti, prozore kroz koje se moglo promatrati bez da itko uđe. Prvi kontakt s bivšim životom dogodio se godinu dana nakon mog nestanka. Dobila sam pismo, bez potpisa. Jednostavno, Maja, vrati se, pogriješila si, trebamo te. Srce mi je poskočilo, ali ne od sreće, već od mržnje. Shvatila sam da nisu naučili ništa. Oni nisu znali koliko sam postala jaka, koliko sam bila odlučna. Po prvi put u životu, ja sam imala kontrolu. Započela sam planirati. Svaki detalj od njihovih navika, rutine, do slabosti koje su otkrivali dok su mislili da ih nitko ne gleda. Nisam bila više dijete. Bila sam strateg. Čitala sam zakone o vlasništvu, o invaziji na privatni posjed, o prijetnjama i krađi. Svaka stavka mogla je biti moj štit, ali i moj mač. Nisam imala namjeru samo ih ignorirati, namjeravala sam ih zaustaviti. Zauvijek. No, bilo je trenutaka kada sam se pitala, jesam li prešla granicu? Jesam li izgubila samu sebe u ovom planiranju osvete? Ali onda sam se prisjetila svih Božića koji su prošli bez mene, svih puta kada sam osjećala hladnoću nevidljivosti, svih trenutaka kada su njihovi smijeh i darovi bili za druge. Ta sjećanja bila su gorivo koje me održavalo. I konačno, došao je trenutak kada sam znala da sam spremna. Moj dom, moj mali svijet, bio je spreman. Skrivene kamere, senzori, zakonske dokumentacije koje su me štitile, sve je bilo postavljeno. Ako su mislili da mogu upasti, da mogu jednostavno uzeti ono što je moje, prevarili su se. Nisam više bila dijete. Nisam više bila nemoćna. Bila sam Maja Petrović, ona koja se vratila, ali ne tražeći oprost. Ona koja je došla sa zakonom u rukama i odlučnošću u srcu. Kad sam sjedila u svojoj kuhinji tog jutra, gledajući van kroz prozor, osjetila sam smirenje. Smirenje koje dolazi samo kada znaš da si spremna. Ako dođu, neće biti igre. Ne više. Jer ja sam gradila, planirala i štitila ono što je moje. A zakon je bio moj saveznik. I tako je počelo. 2 godine nestanka, 2 godine pripreme, sve za trenutak kada će moji roditelji, misleći da mogu ponovo kročiti u moj život, shvatiti da nisu više ti koji određuju pravila. Ja sam ta koja piše pravila sada. Sljedećih nekoliko tjedana provele su se u detaljnom planiranju. Svaki moj pokret, svaki korak, bio je usmjeren prema jednoj svrsi, osigurati da moj dom i moj život više nikada ne budu ranjivi. Nisam radila impulsivno. Svaki potez bio je pomno promišljen, svaki detalj pažljivo zabilježen u mojoj bilježnici. Bilježnica je postala moj saveznik, moj dnevnik moći i strategije, mjesto gdje sam zapisivala sve što su moji roditelji činili,
sve njihove slabosti, sve njihove navike. Učila sam se o sigurnosnim sustavima, o nadzorima, alarmima, zamkama koje mogu postaviti kako bi zaštitila svoj prostor. Satima sam proučavala električne instalacije, sustave zaključavanja, vrata koja se ne mogu otvoriti bez autorizacije. Svaki element kuće postao je kao ratni teren, a ja sam bila general. Naučila sam kako kombinirati fizičku zaštitu s pravnom snagom, kako zakoni mogu biti moja štit i moj mač u isto vrijeme. Financije su bile ključne. Morala sam osigurati da sam neovisna i da nitko ne može manipulirati mojim sredstvima. Otvorila sam tajne račune, diverzificirala ulaganja, naučila osnovne i napredne metode zaštite imovine. Svaka odluka bila je duboko promišljena, jer sigurnost nije bila opcija, bila je potreba. U isto vrijeme, održavala sam anonimnost. Moji roditelji nisu znali gdje živim, niti su imali ikakav trag mog života. Komunikacija s vanjskim svijetom bila je minimalna, uvijek kontrolirana, uvijek sigurna. Nisam dopuštala nikome da zna više nego što je potrebno. Svaki e-mail, svaka poruka bila je šifrirana, svaki kontakt filtriran. Bila sam duša koja je nestala iz njihovog svijeta, a istovremeno gradila neprobojni zid oko svog novog života. Ali plan nije bio samo obrana, bio je i test njihove pohlepe, njihove drskosti. Ako su mislili da mogu ući, da mogu ugroziti moj mir i moju slobodu, čekalo ih je iznenađenje. Sve je bilo dokumentirano, prava koja imam, granice koje oni ne smiju prijeći, zakonski temelji koji će me štititi. Sve je postavljeno s preciznošću koju sam stekla kroz godine proučavanja i pripreme. Psihološki, to je bilo izazovno. Svaki dan bio je balansiranje između straha i odlučnosti. Strah je bio prirodan, instinktivan, ali odlučnost je nadvladavala. Shvatila sam da je svaka minuta koju provodim u strahu minuta izgubljena za pripremu i akciju. Svaki trenutak sam pretvarala u priliku za učenje, za jačanje, za finu strategiju koja će mi jednog dana omogućiti kontrolu nad situacijom. Tijekom tih tjedana primijetila sam kako se mijenjam. Nije to bila promjena samo na vanjskom planu, postajala sam oštrija, inteligentnija, fokusirana. Moje tijelo se prilagođavalo zahtjevima situacije. Jutarnja vježba za snagu i izdržljivost, meditacija za smirenje i fokus, noći provedene u planiranju i analizi. Svaki aspekt mog života bio je usmjeren prema jednoj svrsi, osigurati da kada oni dođu, ja budem spremna. I dok su moji roditelji živjeli u svojoj zabludi, vjerujući da sam nestala iz života, ja sam gradila svoj svijet. Svaki zid, svaka soba, svaki komad tehnologije i zakona bio je moj alat. Nisam imala namjeru riskirati ništa što sam stvorila. Njihova drskost trebala je biti njihova pogreška, a moja spremnost njihovo iznenađenje. Jedne noći, dok sam sjedila za stolom, pregledavajući sve dokumente i planove, shvatila sam da je trenutak gotovo došao. Svaka mjera zaštite bila je na mjestu, svaka pravna prepreka provjerena i osigurana. Ako dođu, neće biti improvizacije. Ne više. Ova priprema nije bila samo fizička ili pravna. Bila je i mentalna. Mentalno sam se pripremila da ih vidim, da razgovaram, da branimo svoje granice. Nisam planirala sukob bez kontrole, planirala sam dominaciju kroz zakon, kroz strategiju i kroz razum. Svaka njihova pogreška bila bi moja prednost. I tada je došao trenutak tišine. Ona tišina koja prethodi olujama. Znala sam da će dolazak biti neizbježan, da njihova pohlepa i drskost neće dopustiti da ignoriraju ono što misle da im pripada. A ja sam čekala. Spremna. Svjesna da je prava borba pred vratima, ali ja sam već osvojila teritorij, svoj svijet, svoje pravo i zakon koji stoji uz mene. Dugo sam čekala taj trenutak. Svaki sat, svaki dan, svaka odluka dovela me do ove točke. Sjedila sam u dnevnom boravku, tiho promatrajući kroz kamere što se događa vani. Njihovi koraci bili su nesigurni, ali odlučni, misleći da mogu kročiti u moj život, u moj prostor i preuzeti ono što misle da im pripada. Nisu znali da je moj dom više od 4 zida. Bio je tvrđava, bio je labirint zakona, senzora i sigurnosnih mjera koje sam pomno postavila. Kad su prvi put dotaknuli kvaku, osjetila sam mirnoću u sebi koju nikada prije nisam imala. Srce mi je kucalo brže,
Ali ne iz straha, iz adrenalina i odlučnosti. Znala sam da je trenutak istine stigao. Pritiskom na tipku aktivirala sam prvi sloj obrane. Alarm koji je automatski obavijestio policiju i snimio svaki njihov pokret. Njihovo iznenađenje bilo je opipljivo, ali još uvijek nisu odustajali. Misleći da je ovo samo moj strah ili slabost, nastavili su napredovati. Moji roditelji, osobe koje su me zanemarivale, sada su stajale pred mojim zidovima i pokušavale pronaći slabost. Ali slabost nije postojala. Svaki korak, svaki pokušaj probijanja bio je dokumentiran i kontroliran. Dok su otvarali prozor koji su mislili da je neprimjetan, senzor je poslao obavijest na moj telefon, pokazujući im da nisam samo pripremila zidove, već i da sam spremna reagirati. Maja, molim te, ovo je tvoje, čula sam njihov poluplač i poluprijetnju kroz mikrofonski sustav. Glasovi koje sam godinama znala, sada su bili alat za njihovu vlastitu nemoć. Nisam odgovorila. Tišina je bila moj odgovor, tišina koja je govorila više nego riječi. Zakon je bio moj glas, zakon je bio moj štit. Kako su se približavali, aktivirala sam dodatne slojeve. Elektronske brave koje su se automatski zaključale, zamke koje su ih prisiljavale da stanu, a svaka njihova odluka bila je zabilježena kao dokaz njihove nelegalne invazije. Svaki potez koji su poduzimali bio je dokumentiran, fotografije, video snimke, vrijeme, lokacija, sve što bi moglo poslužiti kao neosporiv dokaz protiv njih. Dok su pokušavali manipulirati situacijom, vidjela sam kako njihova frustracija raste. Pogledi koje su razmijenili govorili su više od riječi. Shvatili su da nisu više ti koji kontroliraju igru. Ja sam bila ta koja određuje pravila sada. Njihova drskost pretvorila se u bijes, a bijes u paniku, jer su shvatili da nisu spremni za moj svijet, moj prostor i moju odlučnost. U tom trenutku, dok su se pokušavali probiti, aktivirala sam audio sustav i jasno im rekla: svaka vaša akcija je dokumentirana. Svaka vaša prijetnja ima zakonsku posljedicu. Ne možete ući bez dozvole. Ovo je moj dom, moja prava i moj zakon. Reakcija je bila kaotična. Pokušali su obraniti svoje postupke riječima, ali moje znanje i priprema nadmašili su njihove argumente. Dok su razgovarali, moj mir i odlučnost ostali su netaknuti. Nisam imala namjeru reagirati impulsivno, svaka riječ, svaki potez, bio je strateški. Oni su sada bili u mojoj igri, a ja sam imala sve prednosti. Nakon nekoliko minuta sukoba koji je izgledao kaotično izvana, a precizno i kontrolirano iznutra, shvatila sam da ih imam tamo gdje želim. Frustrirane, bespomoćne, suočene s posljedicama vlastite drskosti. Svaka njihova pogreška bila je moj dokaz. Svaki njihov pokušaj proboja, prilika za daljnju kontrolu. Tog dana sam naučila važnu lekciju, priprema i strpljenje nadmašuju impulsivnost i očekivanja. Njihovo uvjerenje da mogu kontrolirati moj život bilo je razbijeno u komadiće, a moj plan je funkcionirao savršeno. Nisam samo branila svoj dom, branila sam svoju vrijednost, svoju snagu i svoju autonomiju. Dok su napuštali prostor, umorni i poraženi, osjećala sam mir koji dolazi samo kada znaš da si nadmudrio one koji su te podcijenili. Ovo je bio samo prvi sukob, ali bio je ključan. Pokazao mi je da sam spremna za sve izazove koji dolaze, da zakon i strategija mogu biti moji saveznici i da nikada više neću dopustiti da netko ugrozi moj svijet. Taj trenutak nije bio kraj, bio je početak novog poglavlja. Poglavlja u kojem sam ja definirala pravila, u kojem sam ja bila snaga i u kojem su moji roditelji konačno shvatili da Maja Petrović više nije dijete koje se može ignorirati ili zanemariti. Nakon prvog sukoba, osjetila sam kako se sve mijenja. Osjećaj moći i kontrole bio je opipljiv, ali nije me smio zavarati. Moj dom je bio siguran, ali ja sam znala da ovo nije kraj. Oni će pokušati ponovno. Njihova pohlepa i drskost nisu poznavale granice. A ja sam morala biti spremna. Svaka moja akcija sada bila je planirana za dugoročno, ne samo za trenutni sukob. Počela sam intenzivnije proučavati njihove navike i slabosti. Svaki tjedan bilježila sam što rade, gdje idu, s kim razgovaraju. Sada sam imala dovoljno informacija da predvidim njihove poteze. Moji roditelji nisu shvatili koliko sam promijenila svoj život, nisu shvatili da sam izgradila mrežu zaštite koja je bila i fizička i pravna, i psihološka.
U kući sam postavila dodatne slojeve obrane. Senzori, kamere, tajne kamere, alarmi koji se automatski aktiviraju i dokumentiraju svaki pokušaj ulaska, sve je bilo unaprijeđeno. Pravni dokumenti, koji su do sada samo štitili, sada su postali oružje. Svaki paragraf, svaka stavka zakona, bila je spremna da se upotrijebi protiv njih. U isto vrijeme, radila sam na sebi. Fizički, mentalno i emocionalno. Vježbe snage i izdržljivosti, meditacija i kontrola stresa, planiranje reakcija i strategija, sve je bilo dio pripreme za konačni sukob. Nisam htjela da me iznenadi nijedna situacija. Svaki detalj bio je važan. Svaki trenutak nesigurnosti mogao bi biti njihova prilika. Kroz noći sam analizirala svaki njihov raniji pokušaj proboja, svaku pogrešku koju su napravili. Ispitivala sam što je funkcioniralo, što nije, i kako mogu dodatno osnažiti svoj plan. Naučila sam da je strpljenje ključ, da napad bez planiranja može biti fatalan. Ali moja strategija bila je savršena. Kombinirala sam zakon, tehnologiju i psihologiju na način koji bi ih paralizirao od samog ulaska u moj svijet. Jedne večeri, dok sam pregledavala svoje bilješke i kamere, osjetila sam kako napetost raste. Znala sam da će uskoro doći, da ne mogu čekati vječno. Njihov bijes i ponos nisu dopuštali da jednostavno odustanu. Ali ja sam bila spremna. Svaka soba, svaki hodnik, svaki ulaz sada je bio moja tvrđava. Sve je bilo pripremljeno. Mentalno sam se pripremala da ih vidim u cijelosti, njihove laži, njihove prijetnje, njihove pokušaje manipulacije. Ali sada, nisam reagirala impulsivno. Svaka riječ, svaka gestikulacija, bila je kontrolirana. Nisam više bila dijete koje bi se povuklo pred njima. Bila sam Maja Petrović, žena koja je naučila koristiti zakon, tehnologiju i inteligenciju kao štit i mač. Kada su se približavali, osjetila sam mirnoću koja dolazi samo kad znaš da si spreman. Prvi znakovi njihovog dolaska, njihovi koraci po prilazu, zvuk automobila, sve je bilo zabilježeno i analizirano. Nisam imala sumnje, svaki njihov potez bio je predvidljiv jer sam ih proučavala mjesecima. I sada, konačni sukob bio je neizbježan. U trenutku kad su otvorili vrata, aktivirala sam sve slojeve obrane. Alarmi, kamere, pravni dokumenti, audio sustav, sve je funkcioniralo savršeno. Njihova reakcija bila je šok i nevjerica. Nisu shvatili da se više ne mogu igrati sa mnom. Svaka njihova prijetnja bila je zabilježena, svaki pokušaj ulaska dokumentiran. Oni više nisu bili ti koji kontroliraju. Sada sam ja bila ta koja određuje pravila igre. Dok su stajali pred mojim zidovima, pokušavajući opravdati svoje postupke, gledala sam ih s mirom koji dolazi samo kada znaš da je pravda na tvojoj strani. Svaka njihova riječ, svaki pokret, bila je dio dokaza koji će pokazati njihovu nelegalnu invaziju. I u tom trenutku osjetila sam snagu koju nikada prije nisam imala, snagu koja dolazi od pripreme, znanja i odlučnosti. Znala sam da ovo nije samo sukob oko kuće ili imovine. Ovo je bio sukob oko poštovanja, autonomije i vlastitog identiteta. Njihova pohlepa i nepoštovanje više nisu mogli ugroziti moj svijet. Svaki potez bio je moj dokaz, svaka akcija moj odgovor. Konačno, dok su napuštali prostor, bespomoćni i poraženi, osjećala sam zadovoljstvo i mir. Ovo je bio ključni trenutak, trenutak koji je pokazao da sam spremna za sve što dolazi. Moj dom, moja pravda, moja snaga, sve je bilo netaknuto. Oni više nisu mogli ignorirati Maju Petrović. Konačno je došao trenutak završetka. 2 godine priprema, planiranja i strpljenja dovele su me do ovog trenutka. Moj dom, moj prostor, moje pravo, sve je bilo netaknuto, sve je bilo moje. Ali osjećaj pobjede nije bio samo u materijalnom. Bio je u spoznaji da sam nadmudrila one koji su me godinama ignorirali, koji su me zaboravili kada je to najviše značilo. Tog jutra, dok su moji roditelji ponovno pokušavali manipulirati situacijom, aktivirala sam završni sloj obrane, ne samo tehnologiju i zakon, već i svu psihološku snagu koju sam godinama gradila. Svaka njihova prijetnja, svaka laž, svaka manipulacija, sve je imalo protutežu. Svaka njihova reakcija bila je zabilježena, dokumentirana i spremna za upotrebu.
Nisam više bila dijete koje se može povući ili biti uplašeno. Kada su shvatili da nisu u kontroli, panika i bijes zamijenili su njihove prijašnje samouvjerenosti. Njihovi pokušaji da me natjeraju na moljenje ili kompromis bili su uzaludni. Svaka njihova riječ bila je protumačena, svaka akcija predvidljiva, a ja sam bila korak ispred njih. Ovo nije bila osveta u klasičnom smislu, ovo je bila pravda, oblikovana mojom snagom i zakonima koje sam proučila. Sada, dok su napuštali moj dom, osjećala sam slobodu koja se ne može opisati riječima. Slobodu koja dolazi samo kada znaš da si osigurao svoj svijet, svoj mir i svoju autonomiju. Moji roditelji više nisu mogli ignorirati moje postojanje, moje pravo ili moju snagu. Konačno, Maja Petrović je bila netko tko se ne može zanemariti. Sljedećih dana, njihovi pokušaji da ospore moje granice sveli su se na apsurd. Svaka njihova žalba, svaki njihov prigovor bio je dokumentiran i pravno obrađen. Moja kuća, moj teritorij, moj život, sve je bilo pod zaštitom zakona. Shvatila sam koliko je moćno znanje, koliko je moćno planiranje i koliko je moćna odlučnost kada je podržana pravom i inteligencijom. Ali pobjeda nije bila samo u zakonima ili tehnologiji. Bila je u spoznaji da sam ja stvorila svoj život, vlastitu sigurnost i vlastitu budućnost. Nisu me mogli zaustaviti, nisu me mogli uplašiti, nisu mogli ukrasti ono što sam s ljubavlju i trudom izgradila. Ovo je bio novi početak, početak života u kojem su moji roditelji bili samo dio prošlosti, a ja sam bila kreator svoje sadašnjosti i budućnosti. Dok sam sjedila u svom dnevnom boravku, gledajući svijet kroz prozore svog doma, osjećala sam mir. Mir koji dolazi kada znaš da si slobodan, kada znaš da nitko ne može ugroziti tvoju snagu, tvoju slobodu i tvoju autonomiju. Maja Petrović nije bila više dijete. Bila je žena koja je naučila koristiti zakon, tehnologiju i inteligenciju da zaštiti sve što joj pripada. I dok su dani prolazili, a život se vraćao u miran ritam, znala sam da je ovo tek početak. Novi izazovi mogli su doći, ali sada sam bila spremna za sve. Svaki trenutak, svaka odluka, svaki korak bio je moj izbor. I u tom izboru pronašla sam snagu, slobodu i konačnu pravdu. Maja Petrović je pobijedila. Ne kroz nasilje, ne kroz destrukciju, već kroz planiranje, strpljenje i korištenje svega što zakon i inteligencija nude. Osveta nije bila gorčina, već priznanje da više nikada neće biti zanemarena, da više nikada neće biti nevidljiva i da sada određuje pravila svog života. I tako, s mirnim osmijehom, započela je nova era, era slobode, kontrole i neovisnosti. Moja kuća, moj dom, moj život, sve je bilo moje, a ja sam bila slobodna.